Bok svima, moje ime je Maja i volontiram u udruzi Prijatelji životinja. A ovo su moje curke, Dona i Buba, koje me uvijek svugdje prate i bez kojih ne idem nigdje. Počela sam volontirati prije 4 godine kada sam postala vegetarijanka, u međuvremenu i veganka, i na to me navelo jer mislim da se premalo priča o pravima životinja i da su im oduzeta mnoga prava. Tijekom volontiranja upoznala sam i mnoge druge volontere s kojima sam mogla razmijeniti svoja mišljenja i iskustva. Također mogla sam uvijek dobiti neki koristan savjet. Još jedan dodatan razlog koji me naveo na volontiranje i koji mi daje snagu za dalje je ovaj moj psić Buba koju sam spasila s ceste dok je još bila štene. Najdraže od naših akcija koje priređujemo tijekom cijele godine su mi performansi i samo volontiranje na štandu. Vremena za volontiranje uvijek imam jer onda prije obavim ove obaveze koje moram da bi mogla raditi ovo što želim.